Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Sutra u Vukovaru 25. po redu kolona sjećanja. Po mnogima ona će biti veća nego ikada. Sutra u Škabrnji i za naše Hrvate iz Dalmacije tužan dan. Jer Škabrnja je propatila slično kao i Vukovar i Škabrnja je uvijek uz Vukovar. Zbog toga u večerašnju emisiju, opet specijalno izdanje, posvećujemo upravo žrtvi Vukovara, Škabrnje, ali i Gospića, Pakraca, Dubrovnika. Ne bih zaista sad htio zaboraviti nikoga, pa ću reći i svih ostalih stratišta gdje je zapravo došlo do brutalnog okršaja velikosrpske ratne mašinerije sa pravednim hrvatskim braniteljima, dragovoljcima. Tiče se to i Prijedora, tiče se to i naše Posavine i Srednje Bosne, gdje nisu samo velikosrbi napadali Hrvate. Tiče se to i naše ponosne Hercegovine. Svi smo bili zajedno i svi ćemo biti zajedno. A to jedinstvo je čak iskazano zadnjih dana u anketama takozvanih mainstream televizija, onih velikih, mi smo mali. Mi smo mali, ali u malim bočicama je najopasniji otrov. Znači, velike televizije, dragi gledatelji, su čak objavljivale 88% potpore politici koju vodi Ivan Penava, koju vodi vodstvo grada heroja i koju vodi Domovinski pokret, koji je stao čvrsto uz Vukovar, uz naše žrtve i uz one najsvetije vrijednosti na kojima je izrasla moderna, nezavisna država Hrvatska. Znači, nisu uspjeli poniziti žrtvu Vukovara i ove godine. Danas je 17.11. Lani je Pupovac, zajedno sa svojom ekipom, bacao takozvane vence u Dunav. Danas je ustuknuo. Danas je prvi dan velikog poraza takozvane srpsko-hrvatske trgovačke koalicije koja nas ponižava i na sramotu onih didovova koji su dali svoje živote za domovinu, vlada neće još dugo. Večeras je posebno izdanje Bujice u koje se možete uključiti uživo. Vi iz svih krajeva domovine i našeg iseljeništva. Kad kažem domovine, mislim i na aktualnu Republiku Hrvatsku i Republiku Bosnu i Hercegovinu. Jer ako mogu Srbi u svojim emisijama u Beogradu govoriti da je to, oni kažu Srpska, to je takozvana Republika Srpska, onda ću ja reći Hrvatska Bosna i Hrvatska Hercegovina. I Hrvatska je, a Srbija je do Drine. Idemo sad, naravno, i nadamo se sutra i Europska unija je do Drine. Idemo sada pročitati brojeve telefona. 01-66-81-668. To je prvi broj telefona na koji nas možete zvati. Kasnije ćemo dodati još jedan, jer večeras, naravno, imamo uživo javljanje koje nam onda zauzme linije. Ali neka, jer će se iz Škabrnje javiti Marko Miljanić, ratni zapovjednik obrane Škabrnje. Iz Vukovara će se javiti ljudi koji su stradali, koji su imali gubitke obiteljske, čije su članovi obitelji dali svoje živote za Hrvatsku. Mario Radić, Stipo Mlinarić, Tomislav Josić. To je ta vukovarska Hrvatska. I njima nitko ne može ništa reći. Oni su iskreni jer imaju, nažalost, i osobna iskustva kojima su svjedočili veliku žrtvu za domovinu. Na početku prije prvog javljanja iz Vukovara ponavljam još jedan put broj na koji nas možete zvati. Režija, probudite se. 01-66-81-668. A sada slijedi uvodni prilog koji su zajedno pripremili kolegica Andreja Jelena Barešić, koja je bila na presicama po Zagrebu, i naš Igor Petrović, Mislav Bago Z1 televizije, koji je od ujutra ranog čekao Pupovca u Vukovaru na Dunavu
Iako je jučer bilo neko priopćenje SDSS-a da će oni odustati, mi smo mislili možda je trik. Pa smo Igora za svaki slučaj poslali u Vukovar gdje blokadu koju je pripremio Vukovar protiv SDSS-a koji je izrastao iz Hadžićevog SDS-a, pratio zajedno sa kolegama sa slavonske televizije. Kolona sjećanja, najava 2023, Vukovar, moj izbor i u dobru i u zlu. Ovogodišnja 25. po redu kolona sjećanja bit će, ako je suditi po raspoloženju javnosti i inatu cijele nacije, veća nego ikada. Znam da ima oni koji pokušavaju manipulirati i HOS-om, pa će jednako tako možda neke smetati, možda ovo u ili ovo u. Zbog prigodnog plakata i časti koju je grad heroja ove godine iskazao veteranima HOS-a, koji su također bili među junacima obrane Vukovara, vladajuća Hrvatsko-srpska trgovačka koalicija udarila je, jače nego ikada, na organizatore kolone sjećanja. I majice koje su tiskane, koje upravo evo i vidite na prvoj stranici je na nama plakat ovogodišnje kolone. Iza je, Zlatko, molim te, evo, zamolit ću Zlatka, ustani, su grbovi ratnih postrojbi sa vrlo jednostavnom porukom koja kaže hvala vam. Plenkovićeva vlast čak je pokušala protiv vodstva Vukovara okrenuti i obitelj legendarnog Jean-Michela Nicoliera. Međutim, manipulatori u tome nisu uspjeli. I podvala s lažnim prevođenjem i pogrešnom interpretacijom riječi majke palog HOS-ovca gospođe Lilien nije uspjela. A Plenkovića i Medveda, te posebno njima sklone medije, demantirao je Francuzov brat Paul Nicolier. Vezano za nedavnu epizodu s plakatom na kojem je slika mog brata, volio bih naglasiti da smo mama i ja vrlo zadovoljni što je ove godine HOS na čelu kolone. Kako zbog njihove velike žrtve u obrani grada, tako i zbog njihovog često vrlo nepravednog tretmana. Ne volim isticanje Jean-Michela, koji nije bio bolji od svojih suboraca, ali shvaćamo da je postao najprepoznatljiviji simbol HOS-a u Vukovaru. Slažemo se s korištenjem njegove slike. Nakon ovog demantija bilo je neugodno i kukavičkoj oporbi, bilo da je riječ o ljevici ili lažnoj desnici, koja je zbog vukovarskog plakata napala Ivana Penavu. Na odboru koji je odlučivao o plakatu, ali i o drugim stvarima, mi smo bili suzdržani kod samoga plakata, odnosno izgleda plakata. Ovo je jasan stav Hrvatskih suverenista. E pa Penava ne idemo. Ne idemo, nismo išli do sada, niti ćemo ići u buduće. Vukovar ni na koji način, ni s jedne strane, ne bi se smio koristiti u superizbornoj godini kao nekakav poligon za podjele i politička prepucavanja. Ipak najveća frka digla se zbog najave šefa zloglasnog SDSS-a Milorada Pupovca da će i ove godine baciti takozvani venac u Dunav 17. studenoga. Nakon ovoga sam čuo poruku da ne bih trebao doći. Vidjeli ste slučaj Čehulić, vidjeli ste reakcije Markuša, vidjeli ste reakciju vodstva Domovinskog pokreta, vidjeli ste sada ove poruke koje idu prema svima, praktički ovo što oni govore, to znači da tamo ne bi trebao doći niko osim onih koga oni pozovu. To jednostavno tako ne ide. Ne znamo kako bi to tumačili drugačije nego kao razlog za ozbiljnu zabrinutost. Pupovcu se čak namjeravala priključiti i ekstremna ljevičarka iz platforme Možemo, Sandra Benčić. Mi idemo na sam Dunav odati počast i civilnim žrtvama, svim civilnim žrtvama rata. Nikome ne može zabraniti da dođe i izrazi pijetet prema žrtvama i isto tako bude u solidarnosti i empatiji sa svima onima koji su pretrpili sve te gubitke tokom rata. Pupovcu i njegovim podupirateljima energično ne izrekli su hrabri Vukovarci. Svi odreda članovi Domovinskog pokreta. Nismo mi sileđije, nasilnici, niti bilo, niti huligani. Ali postoji crta ispod koje se ne ide. Mi tražimo da se zakon poštiva, ništa drugo. Prošle godine sam najavio da Milorad Pupovac više neće baciti vijenac u Dunav i neće prljati žrtvu Vukovara. I nas to smeta. Još je lani Pupovcu iz grada heroja odaslana jasna poruka. Do godine nećeš moći.
Znaćemo se mi postaviti, nemojte vi voditi našu brigu, vrlo, vrlo dobro ćemo se mi znati postaviti. Domovinci su održali riječ i Pupovčev SDSS je danas ustuknuo. Nisu se usudili doći u herojski grad i oskrnaviti hrvatsku žrtvu. Ovo je jedan kontinuitet njihove politike. Oni su prošle godine stali pred taj čin. Tako da se ne možeš da je to predizborna borba. Ja nisam član jedne stranke. Ali svaki kvalitetan, dobar čin hrvatske politike podržavam od srca. Ja do svoje riječi držim. I ovdje se neće kršiti zakon. Došli smo ovdje ipak dati potporu Čipi, Mariju, našem suborcu koji su tu dali i napravili inicijativu na ovo da se zabrani ruganjem sa hrvatskom žrtvom i ruganjem sa hrvatskom i hrvatskim narodom. Ovo što rade performanse Srbi. To je, ne možeš vjerovati da se to dešava nakon, mi smo ipak pobjednička vojska, da se s nami nakon pobjede, nakon što smo krvlju stvorili hrvatsku državu, da nam se ti Srbi u zagrade, ja ću reći četnici i početnici, da nam se rugaju i to kada baš na današnji dan kad je najveća žrtva bila na ovom području gdje su temelji hrvatske države ovdje začeti. Milorad Pupovac danas na izvanrednoj presici u Zagrebu nije govorio, već se kukavički povukao i u prvi plan gurnuo potpredsjednicu Plenkovićeve vlade, notornu Anju Šimpragu Rašković. Podmeće drugu osobu zato što se on boji. Znači to je jednostavno, to je kukavica. Trebali smo i htjeli smo danas, kao i prethodnih godina, biti na Dunavu i na kraju u pravoslavnom hramu Svetog Nikole, gdje palimo svijeće za sve poginule i nestale u prisustvu sveštenstva i episkopa Srpske pravoslavne crkve. Iz Vukovara je stigla i više nego jasna poruka. To je trebalo i prije napraviti. Eto, dragi gledatelji, vidjeli ste da postoje u hrvatskoj politici oni koji održe riječ. To zaista ne mogu se sjetiti kad sam zadnji put vidio, ali svaka čast momcima. Najbolje rekao ratni zapovjednik HOS-a u Vukovaru, legendarni Zvone Ćurković, kaže nije član ni jedne političke stranke, ali uz svaku dobru političku odluku koja je dobra za hrvatsku državu i hrvatski narod, on će stati. Sad očekujemo i javljanja iz Vukovara. Ja još uvijek imam na moju sreću vezu sa Vukovarom, i ne samo privatnu, ali nego i vezu večeras. Veliki pozdrav gradu heroja. U Vukovaru pozdravljamo zamjenika predsjednika Domovinskog pokreta, gospodina Marija Radića, koji je na vrlo zanimljivoj lokaciji. Gospodine Radiću, dobra vam večer, dobrodošli u ovaj, posebno ovo izdanje Bujice. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Recite, gospodine Radiću, prvo me zanima na kojoj ste to lokaciji. Što je to pored vas? Vi ste rođeni Vukovarac, ja sam vukovarski zet, ali za one koji možda ne znaju, one malo mlađe, gdje ste vi to sad? Pa mi smo ovdje na centralnom trgu u gradu Vukovaru. Ispred nas je radnički dom gdje je osnovana Komunistička partija Jugoslavije prije 100 godina. Vidjeli smo rezultate toga nakon 80 godina u Domovinskom ratu, a ovdje iza mene je Jean Nicolier i njegova bista koja vidimo da ima i svijeća upaljenih. Vukovarci nikad ne zaboravljaju svoje heroje. Gospodine Radiću, danas je Domovinski pokret, ja sam citirao malo ranije iz uvodnog priloga riječi čovjeka koji nije politički aktivan, koji nije član niti jedne stranke, reći o Zvoni Ćurkoviću, ratnom zapovjedniku HOS-a Vukovara. On je danas istaknuo da mu je drago i da je uvijek kao nestranački čovjek spreman poduprijeti one politike koje su korisne i dobre za hrvatsku državu i čestitao vam je na tome što ste održali obećanje i što niste u suradnji sa svim Vukovarcima dopustili da danas ponovo žrtva bude ponižena i da se baci taj famozni venac u Dunav. Jeste li zapravo iznenađeni Pupovčevom odlukom da ne dolazi ili je to bilo za vas očekivano?
Mi smo njega očekivali. Ovdje danas je na obali Dunava bila cijela Hrvatska. Znači, bili su ljudi koje ovim prilikom pozdravljamo od Župe Dubrovačke, Sinja, Splita, Makarske, Zagreba, Rijeke, Istre, Slavonije, cijela Slavonija. Mi smo napravili jednostavno jednu akciju gdje smo pokrili cijelu obalu Dunava, čekali smo ga, nismo vjerovali ni nakon 11 sati da će to, da neće baciti vijenac. Gledajte, Čipa i ja smo dali mu riječ da neće baciti i nije ga bacio. I to smo mu dali tu riječ još prošle godine, na istom tom mjestu. Nije to samo, to je simbolički vijenac, ali to je još jedan udarac i poniženje svih žrtava Domovinskog rata, pokušaj izjednačavanja krivnje, pokušaj snižavanja žrtve Vukovara na neke apstraktne žrtve. Isto tako bih rekao za ovaj plakat koji sam, evo, danas sam ga prvi put vidio, taj takozvani drugi plakat. Na tom plakatu se ništa ne vidi. To je plakat gdje su zamučeni ljudi, gdje su stjegovi spušteni, gdje nema ni jedne poruke. I to je ta Hrvatska koju nam ova vlast želi na takvu Hrvatsku dovesti na naša vrata i naše domove. Hrvatska koja ne zna ni šta je bilo u prošlosti, koja ne zna kuda ide, a u sadašnjosti tetura okolo. Međutim, ovdje sad na ekranu vidimo i drugi plakat. Plakat protiv kojeg su onaj antiplakat koji ne želim niti prikazivati. Više, vidjeli smo ga u prilogu. Znači, vi ste dali jasan odgovor. Što za Vukovar znači, gospodine Radiću, Jean-Michel Nicolier? Što znači Harrisonovo cvijeće? Jedini film koji su, nažalost, opet u francuskoj koprodukciji, a ne hrvatskoj, snimili stranci. I na kraju krajeva, možete li usput prokomentirati pokušaj podvale lažnog prevođenja koje je onda raskrinkano kada su gradonačelnika grada heroja i sve vas iz DP-a pokušali optužiti za neke podjele, za to da se od vas i ovog plakata koji je službeni, vukovarski, ograđuje čak i majka Jean-Michela, na kraju je ispalo da su majci lažno prevodili i to je potvrdio brat Paul Nicolier, koji će sutra biti sa vašim Markušom u koloni sjećanja uz Hosovce i sve ostale s kojima treba biti. Bićemo i svi skupa zajedno danas u koloni, i Markuš i brat Žana Pola. Ajmo ovako samo reći neke stvari. Pokušano je sve da se naš plakat omalovaži, da se kaže da je to nekakav, ne znam kakav plakat. Niko ne želi reći jasno što mu smeta. Evo, reću ja jasno što im smeta. Smeta im HOS. Oni bi htjeli izbrisati tu postrojbu kao da nije postojala, kao da ta postrojba nije branila Hrvatsku od Dubrovnika do Vukovara. Mi smo rekli nebrojeno puta i ponovit ćemo još jedno. Ratne postrojbe Hrvatske vojske su svetinja i ne mogu biti predmet rasprave. Ja ne znam više kome to nije jasno. I vidim da se sad polako svi povlače u prostoru i vidim da lagano, danas sam slušao nekakve saborske zastupnike, di sad, prije tri dana smo mi bili huligani, bili smo divljaci koji sprječavaju da neko baci vijenac, danas svi shvaćaju šta smo mi napravili. E tako kako mi budemo vodili svoju politiku, tako će oni sve više i više shvaćati šta je bit politike. Bit politike je da narod ostaje dostojanstven, da narod bude ponosan na svoje heroje, na svoju povijest, I da veselo korača u budućnost. Narod mora znati odakle je krenuo, gdje se sada nalazi i gdje će doći. S ovim politikama, kao i ovaj plakat ovaj koji su gori, ovaj drugi, sve je zamućeno, sve je zamagljeno i mi ne znamo ni kud smo, ni ko smo, ni kuda idemo. Gospodine Radiću, interesantno je da je, što je Markuš komentirao danas kolegi Petroviću, Pupovac kad je ustuknuo nije imao hrabrosti stat pred novinare da onako u svom stilu govori, nazovi govori, nego je pustio Anju Šimpragu Rašković. On je nije imao hrabrosti priznati poraz danas, to je jedna stvar. A kad već pričamo o gospođama u politici, moramo napomenuti što su drugi zaboravili. Osoba koja vas naročito mrzi, to je Sandra Benčić, što je pokazala mnogim istupima, i vas osobno i cijeli Domovinski pokret. Dakle, ona je također najavila da će doći baciti venac sa Pupovcem. Međutim, niti je došla Benčićka, a eto, sirota Šimpraga je ta koja je morala nakon Pupovca izaći pred novinare i potpisati kapitulaciju. Možete li prokomentirati to?
Ne znam što bih tu komentirao. Mislim, to su takvi likovi koji su, to je ostalo od onih starih gongovih udruga soroševskih, gdje se tako neko izjednačavanje krivnje od dokumente Teršeličke i ostalog. Nismo s tog naslušali dovoljno, ali jedan me neko morao stat i reći, sad je stvarno dosta. Mi smo to je prošle godine njima rekli, nas niko nije ozbiljno shvatio. Niko nas ne želi to, niko nije želio ozbiljno shvatiti našu namjeru da više nećemo to dozvoliti. Mi nećemo dozvoliti da se Hrvatska ponižava, da se žrtva ponižava i da mi budemo, da mi moramo pratiti neke povijesti koje su apokrifne. Znači, o čemu mi pričamo? Ko je tu, ko je 17.12. poginio od strane srpskog naroda na tom mjestu? To su događaji koji nisu se dogodili i mi ne možemo na to pristati, nikad na to nećemo pristati. I u ostalom, čiji pa ja smo dali riječ da neće baciti vijenac i nije bacio vijenac. I to mu vredi za nagodinu odmah. Gospodine Radiću, na presici koju su drugi mediji ignorirali, odgovorili su te na optužbe, a sad ću ja biti provokativan pa vas pitat, jeste li vi ili je Pupovac i vladajuća hrvatsko-srpska trgovačka koalicija ta koja dijeli, koja ima dvostruka mjerila? Oni govore o dvije kolone su govorili, sad govore o dva plakata, iako ovaj drugi 90% Hrvata ne smatra zapravo uopće autentičnim. Vi ste dali odgovor na to, ali radi onih koji to nisu mogli vidjeti zbog cenzure na drugim televizijama, eto, jel vi dijelite Hrvatsku ili netko drugi dijeli i imate li kakve primjere? Neki dan sam na televiziji, na presici u Saboru sam dao izjavu u vezi toga i dao sam vrlo jasne primjere. Gospodin Pupovcu nije dovoljno jedan dan antifašizma, pa ima drugi, ima samo svoj jedan dan antifašizma u Srbu. Nije mu dovoljno u Jasenovcu, on pravi dvije kolone, tri kolone. Mi smo imali prije tri godine tri kolone. Jel tada možda neko iznad Domovinskog pokreta išao bacati vijence tamo nekome dan prije? Niko više ne priča o Blajburgu, niko ne priča o našim žrtvama, niko ne priča o ljudima koji nepokopani leže od Teznog do ne znam gdje. To je ne tema postala. Isto tako, znači, mi imamo situaciju da se te sve žrtve, na njima piše da su žrtve porača. Pa to mi je vrlo slično kao kad Milorad Pupovac kaže da je tijekom raspada bivše zemlje došlo do stradanja Srba i Hrvata. To nije istina. To nije istina i mi na to pristat nećemo. Nažalost, neke su politike poklekle prijašnjih godina, ali mi pokleknut nećemo i mi imamo puno takvih primjera. A ovo što se tiče, još samo ovaj dio da vam kažem, što se tiče Vukovara, to je jedan, ja bih ga nazvao gnjusan čin. To je jedno nepoštivanje žrtava na najjače. Znači, vi imate obraza 17.12. 11. na dan kada je 11. vaš predsjednik glavnog odbora SDSS-a, 17.11. da, oprostite, kada je vaš predsjednik glavnog odbora SDSS-a ulazio u bolnicu i kada je rekao da je palo zadnje ustaško uporište, doć bacat vijenac. Može ga sram biti. Što se tiče toga svega, zapravo poanta, kako je shvaćaju mnogi ljudi u komentarima na društvenim mrežama, je sljedeća. Danas ste Čipe, vi, Penava, Dabro, Josić, naš Zlatko kojim je bio neki dan gost i svi ostali spriječili, to ljudi pišu, da se eutanizira kolona sjećanja po formuli kako je eutaniziran na proslava Dana pobjede. To je ipak nekakav zalog za budućnost, za sve one silno brojne mlade ljude koji će sutra doći u grad heroja. Ja ne znam da li ste danas gledali presicu koju smo imali Stipo Mlinarić i ja. Ja sam vidio nekakve borce i suborce i svoje koji su plakali, te neke HOS-ovce koji nisu mogli vjerovati nakon onog poniženja u Kninu koji su doživjeli ove godine, da su ovako dočekani kod nas i da mi ne da želimo poniziti, ne da ih želimo sakriti, mi ćemo ih istaći na prvom mjestu. I nama će oni uvijek biti na prvom mjestu, zato, ne zato što ih ističemo, da su oni najbolja postrojba, a jesu jako bitna postrojba, među najboljima jesu, ali kad je neko, kad je najslabiji među nama napadnut, dužno se svih nas da stanemo na njegovu stranu i da ga odbranimo. I za kraj, gospodine Radiću, znam da su za ovo za vas posebno teški dani svake godine. Junačkom pogibijom na sajmištu u Vukovaru život na oltar domovine položio je vaš stric.
a vašeg su oca zarobili, ubili i nemate mu za sisvete gdje zapaliti svijeću. Kako vi, eto, kao stradalnik, kao čovjek koji je nakon toga išao dalje u rat braniti domovinu i riskirao da vam ovi koji su nas napali zatru i prezime, kako vi proživljavate ove dane? Kako je za vas, što za vas znači paljenje svijeća ispred vukovarske bolnice večeras gdje ste bili? Za nas Vukovarce je to emotivno i puno ljudi van Vukovara ne može to shvatiti. Ja svom ocu, nažalost, palim svijeću na grobu njegovog brata i to je sudbina obitelji kao što je moja. A znam kako nas gleda odozgo i otac moj i stric da su ponosni na sve nas. Gospodine Radiću, za kraj vaša poruka povodom sutrašnjeg dana naciji. Dođite svi, budite dostojanstveni, nemojte umanjiti kolonu sjećanja. Nije vrijeme ni za zvižuke ni provokacije, trebamo pokazati dostojanstvo. Ko što mi danas pokazali dostojanstvo, gdje smo čekali pokušaj iskrivljavanja povijesti na obali Dunava od strane Pupovca i SDSS-a. Mi Hrvati se trebamo izdignuti iznad svega toga i biti ponosan, veliki, hrabri narod, ko što jesmo. Gospodine Radiću, hvala vam lijepa, veliki pozdrav vama osobno, svim hrabrim ljudima s kojima se družite već od današnjeg dana. Veliki pozdrav cijelom gradu heroja u koji ćemo se još dva puta večeras vratiti. Pozdrav. Hvala vama i pozdrav svima vama. Hvala. Čuli smo Marija Radića, zamjenika predsjednika Domovinskog pokreta, ratnog dragovoljca i čovjeka koji itekako ima pravo raditi to što radi, jer je to ovjereno krvlju njegove obitelji. Ovo je odgovor svim ovim dušmanima koji su hrabri, takozvani hrabri Facebook ratnici, pa iznose laži za koje će platiti, ako ne prije pred onim gore, tamo svi dođu na podvlačenje računa. Brojevi za javljanje u bujicu su 01-6681-668. Ajmo sada da vidimo imamo li možda gledatelja, ja nečujem režiju. Nemamo nikog na vezi, imat ćemo. Ne znam hoćemo li se sada moći već uključiti u Škabrnju, ali s obzirom da je Mario Radić spominjao naše HOS-ovce, ajmo sad još pogledat što je danas HOS rekao u Vukovaru, pa idemo za Škabrnju. Čuti ćemo Zvonu Čurkovića, Damira Markuša i Marka Skeju. Mi smo danas došli, evo vidite, iz Dalmacije, cijela Dalmacija, Hercegovina, dio ono i, ja kažem, i Livna i cijele Hrvatske. Došli smo ovdje najprije poklonit se žrtvi koji je doživljena u Domovinskom ratu, Vukovar koji je žrtva nad žrtvama. Prije nekoliko dana je premijer izjavio da ima informaciju da se angažiraju navijači da bi napravili incidente u Vukovaru. Mislim, to je zaista bedastoća, jer svima nama, poglavito i predsjedniku Domovinskog pokreta, gradonačelniku grada Vukovara, Ivanu Penavu, kao i svima nama koji su branili ovaj grad, svima Vukovarcima, je u cilju i interesu da taj dan prođe mirno i dostojanstveno, kako je naši poginuli, nestali i umrli, zaslužuju. Takvom laži, perfidnom i manipulacijama i onim najnižim političkim igrama do toga ne može doći. Ako neko kvari odnose Srba i Hrvata, mi smo ih u ratu uspjevali održati, onda je to gospodin Pupovac. Poručivam da ovdje, šta vidite, to su u 99% branitelji, još smo uvijek upotrebljivi i staćemo iza ovih ljudi koji ideju drže čvrsto pravac na pravdi Božjoj i hrvatskoj istini. Sada idemo do Škabrnje. Idemo do Škabrnje uz napomenu našim gledateljima u iseljeništvu i svijetu da su nam izgleda blokirali linije na Z1 televiziji. Nećete dušmani, jer Marko Miljanić je na liniji. E, to je ona tajna linija. Nije, imamo gledatelje. Ipak imamo. A ovo, onda su nam Miljanića blokirali. Dušman je Marko Miljanić. Dobroveče, u bujici ste... Prvo stišajte televizor.
Moje poštovanje, dobro večer, Velimira, Nataša Pogačić pri telefonskom aparatu. Dobro večer, Nataša iz Karlovca, ako se ne varam. I je, tako je, Zagrad si pored Karlovca. Velimire, ovako, danas slušam cijelo vrijeme kako je zapravo kapitulirao Milorad Pupovac. A nije. Danas je kapitulirao Andrej Plenković. Bravo, Nataša. Danas je pala vlada Andreja Plenkovića. U kom smislu pala? U moralnom smislu. Zašto? Da je slučajno, kojim slučajem, Milorad Pupovac došao danas u Vukovar, vlada Andreja Plenkovića danas više ne bi bila vlada. Nije se uplašio Pupovac, uplašio se Plenković. Moji pouzdani izvori govore da je on zapravo bio taj koji je molio Pupovca da ne ode u Vukovar. Imate dobre izvore. On bi došao. Gospođo, imamo i druge ljude. Hvala vam. Pozdrav veliki vama u Karlovcu i najviše Miši Hrastovu. Proglasili su Mišu našeg ratnim zločincem. A sada, tužite me, Mišo Hrastov je heroj, a ne zločinac. I da vidim ko će me tužiti. Ajmo dalje. Imamo li opet nekog na telefonu? Nemamo. Imamo. Dobro večer, izvolite, u bujici ste. Halo? Dobro večer, izvolite, u bujici ste. Dobro večer. Odakle evo, zovete? Zovem iz Zagreba, ja se zadnji put isto javil, ali što se u tome da sve najbolje i sve da prođe u najboljem redu u Vukovaru, to želim, ali bi vama skrenuo samo pažnje što je ispod radara otišlo, da se ja ne mogu pitat, ja sam zval vas, niste se javili dan dva, kako je Plenković razrešio, da ga vi upitate, razrešio Banožića, na kojoj osnovi, po kojem zakonu i tako dalje, tako dalje. Po ustavu, po bilo čemu. Znači on ga je smijenio, cak. Na temelju čega? Dobro, evo, pitanje, to da ga pitate. Dobro pitanje. U emisiji Bez cenzure to se apsolutno može čuti. Moramo do Vukovara jer se sprema... Samo vi odite, svaka vam čast, ali ovo da pitate, jer ga je pitala, samo malo, pitala ga je jedna ova iz oporbe, a on jednostavno su to prešutili. Pitaće ga da su bili Marišić ili Igor Petrović, hvala lijepa na javljanju. Ajmo sad presjeć dok se javlja Čipe i pustiti nešto što smo često puštali u čast HOS-a, u čast 204. brigade, u čast specijalne policije, svih gardijskih brigada, MUP-ovaca, redarstvenika, svih baš svih, za sve one što su za dom pali. Za dom. Ne pitaj me ništa, nek sjeći upali za sve one što su za nom pali. Reci, brate moj, jesu li prokleti, pa se tako opet će se gusta magla spustiti sutra svi u Vukovar. Svi u Vukovar. Vidjet ćemo jednu fotografiju, evo. Torcida je već u Vukovaru. Mene zamjeraju neki s juga što sam tako dobar sa mojim frendovima iz plave divizije, sa Boysima. Ja sam sjevernjak. Zapravo navijam za Vartex, ali dragi su mi ti Boysi, jer su zapravo sjajni, ali i Torcida je sjajna, eto. Nije ovo štekanje, ovo je iskazivanje poštovanja. Vidite vi tu poruku, dragi gledatelji. Ovo je vrlo zanimljiva poruka. Kaže, koljači, zločinci, tabu su tema,
a Hrvate se u zatvor za uzvike sprema. E, potpora onim dečkima u Zadru, nisu to nikakvi ekstremni desničari, nikakvi teroristi, to su hrvatska dica i vrijeđa ih kad Delije dolaze u Zadar tamo krojiti pravdu. Kada dolaze provocirati i pjevati četničke pjesme. Nije ovo Beograd, Niš, niti Valjevo. To je hrvatski Zadar i zato ovu poruku razumijemo. Razumijevam je i kao da se slažu hrvatski sjever i jug. Jer lijepo ih je naučila majka. Nemojte mi verbalni delikt, nisam ja sad pjevao neku pjesmu. I da jesam, odmah sam se sjetio Bana Jelačića i pjesama koje su u Jugoslaviji bile zabranjene i o tome možete komentirati u Bujici. Na broj telefona 01668 1668, ali ne znam imamo li nekog u Vukovaru uživo na ve. Za 10 sekundi možemo zajedno odbrojavati 10, 9, 8, 7, priprema se Stipe Mlinarić, to je čovjek koji drži riječ. I uskoro će se on nama javiti iz Vukovara. Evo čovjeka koji, do čije riječi se drži. Gospodine Mlinariću, dobra vam večer. Hvala lijepa, malo ste se ranije javili nego što smo planirali. Jel se sprema kiša i oluja? Nažalost, nije je bilo 95. u Vukovaru, ali proći će da ujutro i sutra ćemo imati lijep dan. Tako da može 150.000 ljudi doći u Vukovar. Dobra vam večer vama i Vukovaru. Lijepi pozdrav gospodine Bujanac vama i lijepi pozdrav svim gledateljima Bujice u Hrvatskoj, u dijaspori našoj i diljem svijeta. Gospodine Mlinariću, pitao sam Radića, pitat ću i vas. Promijenili ste lokaciju gdje se vi nalazite za one koji možda ne znaju. Pa nalazim se pred uredom od gradonačelnika Ivana Penave i za mene su sve postrojbe koje su branile ovaj grad zajedno sa mnom i sa ostalim momcima i tu je iza mene i oznaka HOS-a koja je jedna od 6 postrojbi koja je branila Vukovar 6 mjeseci od velikosrpske agresije. Gospodine Mlinariću, ta poruka izvješena sa zgrade u kojoj ured gradonačelnika, on u svojoj kancelariji ima Jean Michela portret. I ima onaj za dom spremni koji nekome smeta. Nekim smeta, nek i sele iz Hrvatske kakim smeta. Znači, ja ih ne tjeram, ja ih molim, ovo je molba. Idite ako vam smeta. Gospodine Mlinariću, ovo je dokaz da su lagali oni koji su rekli da nekog ističete drugog. Vi ste ravnopravni stavili sve postrojbe bez ikakve razlike. Doduše, mislim da su ovi koalicijski partneri SDSS-a iz takozvanih suverenista rekli da je to njihova ideja. Čija je ovo ideja? To mi je za oborni rekao. Ovo je ideja od gradonačelnika grada Vukovara Ivana Penave. Ovo je ideja od njegovog ureda koji vodi kolonu sjećanja sve ove godine veličanstveno, u miri, u tišini. I ovo je ideja njihova za ove insignije svih 6 postrojbi i njihova je ideja plakat vukovarski koji je razgrabljen. Danas nema osobe koju sam sreo u gradu da mi nije prišla, pružila ruku i pitala me prva riječ je li imaš plakat da mi daš. Onda znate koliko su potrefili s tim plakatom, kako su ga hrvatski narod, kako ga je prihvatio, da ga svi žele imati i odnijeti ga doma. Gospodine Mlinariću, eto, kad sam rekao da ste održali riječ, ja sam pustio vaš prilog, podsjetio gledateljice i gledatelje na presicu lani. Rekli ste nećeš razbojniče Pupovcu prije godinu dana i zaobišli su Vukovar u velikom luku. Pitaću vas, znači li to da ste bili spremni? Ja sam uvijek spreman i uvijek držim do svoje riječi. Ja kad sam rekao prošle godine sa Marijom Radićem na Dunavu, tamo na onome mjestu gdje je došao na prevaru sat vremena ranije, bacio na brzinu vijenac i otišao, ja sam rekao, Milorade, što si bacao, bacao si. Ovo nema sa predizbornim kampanjom, ovo nema veze s ničim. Vukovar je iznad svake stranke, iznad svega. Sa Vukovarom nema politikanstva, ali Vukovar je uvijek bio čvrst i danas je čvrst.
ne može prljati vukovarsku žrtvu nitko, a pogotovo SDSS i Milorad Pupovac. Danas kad sam vidio njihovu presicu, obukli su se svi četvero, petero koliko ih je bilo tamo, kao da idu na sprovod, su se obukli i takve su face imali. Dali su potpredsjednici, to su naglasili da je ona žrtva rata. Kakva je ona žrtva rata? Žrtve rata su ovdje bile, na ovome mjestu gdje stojimo, tu su žrtve rata bile, gdje ljudi nisu mogli izaći, kao što je Anja Šiprega izašla slobodno, otišla sa paketima u ruci što im je davala Hrvatska vojska, svojom voljom su otišli u majčicu Srbiju. Pa su se vratili i sad je zasjela za potpredsjednicu vlade. I ona kaže da je ona žrtva. Pa žrtva su ovi ljudi ovdje koji žive u Vukovaru, koji žive sa svojom traumom koju su proživjeli u domovinskom ratu, one curice koje su sjedile po podrumima i dobijale na svoje male glavice po 3000 granata, one nisu danas potpredsjednice vlade, one nisu nigdje, nek se bore za svoj život sa svojim poštenim radom. Tu je velika razlika. I oni su danas manipulirali, vidjelo se da ona to čita, da je to napisano. To je njezin mentor Milorad Pupovac koji se skriva iza žene. Pa što je nije izašao on? Sumnje, muški čipe, van pa rekao, ok, sumnje, doću ili neću doći. Iza suknje sakrio. Iza suknje se sakrio. To je ta hrabrost. Iza točno suknje. To. Točno to. On se sakrio se iza suknje i patetično onako pročitano drhtavim glasom na rubu suza. Recite mi zašto? Što smo mi njima napravili? I još su izrekli laž, znači vidi se da su u koaliciji s HDZ-om, lažu, manipuliraju, petljaju. Kaže da im je neko fizički prijetio. Nitko im nije fizički prijetio. Mi, vukovarski branitelji, nismo huligani, nismo nasilnici, ali smo ljudi od riječi. Kad nešto kažemo, to će tako biti. A njihove manipulacije i pokušavaju pridobiti simpatije ne znam koga, da smo mi njima prijetili fizički. To je notorna laž, to sam se naslušao 90. godina i 91. godina njihovih laži. Na padu grada su nam govorili, izlazilo po njihovim medijima da smo pekli srpsku decu u Rernama, pa su mnogi ljudi stradali u logoru zbog njihovih laži. Tako i danas šire laže da je njima neko fizički prijetio. Niko im fizički nije prijetio, ali smo rekli ako dođu, mi ćemo stati u živi lanac, imamo pravo na to, oni krše zakon i ne može to više tako. I tu smo riječ održali, nisu došli u Vukovar i neće doći ni na godinu, ni za dvije godine, ni za tri godine. Ovo nema veze sa izborima. Ovo je svetije od svakih izbora. Vukovar i vukovarska žrtva je svetija od svakih izbora. Kada spominjete laži, sjetio sam se odmah vašeg kolege i prijatelja generala Glasnovića koji je, to su njegove riječi, kaže lažeš ko Srbin. Ono kad ste o laži govorili. Gospodine Mlinariću, ta koalicija HDZ-a i SDSS-a je čvrsta i na razini mladeži jedne i druge partije, pa tako čujem iz pouzdanih izvora u Vukovaru da su po Vukovaru pripadnici mladeži SDSS-a i HDZ-a zajedno trgali plakat Vukovara. Dajte režija da vidimo plakat Vukovar. Je li to točno? I što to znači ako je točno? Pogledajmo plakat i kome smeta i kako je moguće uopće da trgaju takav plakat? Velimire, stvarno ne znam. Ja sam jutros u 8 sati imao sučeljavanje sa Antom Deurom. Do danas, do sad, do uključenja u ovu emisiju, došao sam iz Vukovarske bolnice gdje smo odali pijetet, gdje smo se pomolili s našim fratrima. Vjeruj mi, nemam saznanja o tome da je neko podero plakate. Ako je to istina, ako je to, to je onda dno dna. Da neko ide kidati plakat o pijetetu Vukovara, to onda stvarno smo dotakli jedno dno. Ali kažem, stvarno ne znam, cijeli dan sam bio, mediji su me, dao sam izjave, cijeli dan sam bio sa ljudima, se družio. Tako kažem da stvarno ne znam o tome gdje je taj plakat. To je naša informacija koju smo zaboravili iznijeti još u prošloj emisiji, ali sad smo ispravili tu pogrešku, istina se mora čuti. Pogledajte sad, gospodine Čipe, možda niste vidjeli. U Zagrebu danas provokacija, večeras lijepo, dostojanstveno, pale ljudi svijeće za Vukovar, ali sinoć i danas u dobrom dijelu dana simpatizeri Tomislava Tomaševića, Sandre Benčić, Pupovca, Derdeka u Srbu i mrzitelji vukovarskog plakata su kod spomenika Večeslavu Holjevcu
stavili dvije zvijezde crvene petokrake pored godina 1941. i 1991. Ja sam vrlo dobar u povijesti i znam da je 1941. 17.11. grupa bandita i razbojnika partizanskih u Karlovcu na čelu sa zloglasnim Večeslavom Holjevcom, koji nažalost ima svoju aveniju u Zagrebu, upala u bolnicu kao što je Stanimirović s ekipom upao u Vukovarsku bolnicu i napravili su zulum, zlo u Karlovcu prema ranjenicima 1941. I sad oni slave taj zločin 1941. i povezuju sa zločinom u Vukovaru 1991. Pa ovo je strašno, gospodine Mlinariću. Pogledajte. Nažalost, Velimire, ja ne mogu vidjeti prilog koji dajete. Čipe, na slici lijevo, zbog tehničkih razloga, Mlinarić ne može vidjeti. Pored spomenika Holjevcu su dvije zvijezde petokrake sa dvijema godinama. Petokraka crvena 41. Petokraka crvena 91. Velimire, ja bi te molio, stvarno bi te molio, nemoj mi da večeras zvijezdu petokraku, nemojte mi taj simbol zla prljati ove dane, i Tomašević i ekipa koji to rade, ne želim te dane svetinje Vukovara prljati sa zvijezdom petokrakom. Da je bilo po mome, ta zvijezda petokraka bi bila zabranjena u Saboru. Inicirao sam potpise zastupnika da potpišu, da zabranimo to zlo, da se ističe na javnim mjestima. Nažalost, doživio sam poraz da nisu htjeli potpisati ni za one koji sam mislio da će potpisati, to su kolege iz Mosta, a da ne govorim o ovim licemjerima iz HDZ-a gdje su bježali po hodnicima i nisu htjeli to potpisati. To je njihova sramota, da su potpisali, da smo izglasali da je taj simbol zločinački da se zabrani, ne bi to bilo kod Vjenčeslava Holjevca u Zagrebu, da se zakonski zabrani, da se kažnjava ko istakne taj simbol. Ali kažem, ja sam to pokušao u Saboru, nisam uspio, ali se nadam poslije sljedećih izbora da ćemo biti ti koji će odlučivati o takvim stvarima i da će taj simbol zauvijek biti zabranjen u Republici Hrvatskoj, kao i kokarda i svi ostali zločinački simboli. Gospodine Mlinariću, još ćete mi prokomentirati jednu stvar. Lani je psovao vrlo ružno Boris Dežulović preko N1 portala Vukovar. Ove godine je preko Pupovčevih novosti usporedio Hrvatsku vojsku sa teroristima, a danas se potkrao, ne znam je li lapsus, ali sad ćemo vidjeti na ekranu, pa ću vam to opisati. N1 televizija, koja je televizija regiona, pa se bore za nacionalnu koncesiju u Hrvatskoj, da valjda Šolak ima 3. Prvo su na portalu napisali sestra iz Vukovarske bolnice, njezina ispovijest, i onda kažu: bila je gošća Novog dana o kojem se prisjetila teške 91. godine i oslobođenja, Čipe. A onda su ispravili pa su rekli: pada Vukovara. Velimire, samo malo, Velimire, nije, to je dezinformacija, to je bio njima lapsus na N1. Ta gospođa koja je dala izjavu, ona je bila cijelo vrijeme rata u Vukovarskoj bolnici, pomagala vukovarskim ranjenicima. Ona je citirala Stanimirovića šta je izjavio kad je ušao u Vukovarsku bolnicu, da su oni oslobodili Vukovarsku bolnicu, a neko ko radi tamo u Zagrebu, vjerojatno je kiks napravio, vidio sam to, ali znam i reporterku koja je radila, Mateju Klišan, koja je radila intervju, nije to bilo zle namjere, i ta gospođa radi i dan danas u bolnici, vratila se 99. godine u Vukovar, bila je u progonstvu, tako da je to bio jedan gaf, ali kažem, ali može se svakom dogoditi, ali nije to, nije ta gospođa. Čipe, jako mi je drago radi kolegice da ste to demantirali, ali onda se stavi oslobođenja u navodne znakove, ali ima, znate, N1 i u Srbiji gdje oni pišu oslobođenja bez navodnih znakova. I onda vidjet ćemo sad na ekranu i Vojislava Stanimirovića kao okupacijskog gradonačelnika, pa da to povežemo. Dajte mi recite, kako doživljavate Hrvatsku u kojoj je predsjednik glavne skupštine jedne od vladajućih stranaka SDSS-a Vojislav Stanimirović, okupacijski gradonačelnik Vukovara?
A o Vojislavu Stanimiroviću sam već toliko puta govorio, pogotovo i u Saboru i u svemu. Mislim da sam sve rekao o njemu, ali bit će riječi o njemu još za koji mjesec, bit ćete svi mediji obavješteni. Tako da, kažem, ne bi Velimire, vjeruj mi, večeras ne bi o takvim ljudima davao im na važnosti, davao im na pažnji. Večeras je, kažem, bila dostojanstvena molitva u Vukovaru, upaljene su svijeće po cijelom gradu, Vukovar izgleda veličanstveno, dostojanstveno, kako i treba, cijela bolnica je okružena sa svijećama, treba odat pijetet, a večeras na ove dane spominjati jednog, da komentiram, jednog Vojislava Stanimirovića i ostale likove poput Dežulovića i ekipe, stvarno mislim da nisu zaslužili, to oni nisu zaslužili. Evo, ja ovim putem pozivam sve Hrvatice i Hrvate sutra da dođu u 10 sati u Vukovarsku bolnicu, u kolonu sjećanja, da odamo počast 2717 ljudi koji su ubijeni u Vukovaru, da ljudi dođu u Škabrnju našu, ne smemo ni Škabrnju zaboraviti, da dođu, da odamo pijetet u miru, u tišini, sa krunicama u rukama, kako smo 1991. godine krunicu nosili oko vrata, sad je trebamo nositi u rukama, u tišini i u molitvi odat pijetet mrtvima, a bit će vremena i za Stanimirovića, i za Milorada Pupovaca, i za Dežulovića, bit će dana u godini gdje ćemo im se obratiti onako kako im se treba obratiti. Gospodine Mlinariću, prije nego što vam kažem hvala lijepa, jer ovo je baš dobro zvučalo za odjavu, ne smijem ni o vama reći ono što je danas vrlo bitno, a to je da se vi i danas posebno prisjećate da je jedan od onih 2714, čini mi se, jedan je vaš brat, po kojemu duši, hrvatski vitez, i vi ste brata izgubili. Točno tako. Velimire, možda sam zato tako i danas u tvojoj emisiji pod emocijama. Vjeruj mi, suze su mi potekle u oči kad je klapa Hrvatske ratne mornarice zapjevala onu pjesmu Kad se budemo gledali oči u oči. Bila mi je slika svoga brata u Vukovarskoj bolnici i mogu misliti šta je osjećao kad je vidio da je zvijezda petokraka ušla unutra sa pomješana sa kokardom. Mogu samo misliti šta je mislio on i oni 262 ranjenika. Tako da kažem, danas sam stvarno, sad kad smo bili na molitvi, emotivno to jako doživio i kažem, evo, zahvaljujem se na pozivu, odazvao sam se, došao sam, stao sam pred kameru, ali kažem, sutra je lijepi dan će biti, pozivam ljude nek dođu u što većem broju u kolonu sjećanja, da odamo pijetet mrtvima, da im se poklonimo, da odemo na svetu misu i da odemo u miru svojim kućama, da se vratimo i sretno dođemo kući. Gospodine Mlinariću, hvala vam lijepa. Držite se. Čast mi je što ste se na današnji dan javili u Bujicu. Hvala vam. Hvala vama i samo svim pozdrav svim gledateljima i reći ću samo, ja držim do svoje riječi. Uvjerili smo se u to više puta, a ponovo i danas. Hvala Čipe. Idemo sad dalje, idemo sad u Škabrnju. Mislim da je red da idemo do Škabrnje, gdje nas uživo ovoga puta na telefonu čeka ratni zapovjednik obrane Škabrnje, gospodin Marko Miljanić, za kojeg su također ovi dani posebno emotivni, posebno teški. Gospodine Miljaniću, dragi prijatelju, dobra i vama večer i dobra večer cijeloj Dalmaciji, jer Dalmacija je branila Slavoniju i Slavonija je branila Dalmaciju. Dobra večer, dragi prijatelju Velimire. Lip pozdrav svih hrvatskim braniteljicama i braniteljima i želim prije svega njima puno lipoga zdravlja i neki dragi Bog čuva na svakom koraku. A onda lijepo pozdravljam i sve Hrvate i Hrvatice u domovini i u iseljeništvu. Meni je izuzetno velika čast i zadovoljstvo što ste me pozvali u ovu emisiju večeres na veće, veliku veče. Ovo je za nas veliki petak,
Veliki petak znači u Škabrnji kao i u čitavoj Hrvatskoj. Hvala svim Hrvaticama i Hrvatima koji se sjećaju Škabrnje i koji danas pale svijeće večeres diljem lijepe naše domovine. Prema tome ja sam neizmjerno zahvalan. Gospodine Miljaniću, evo večeras se i u Zagrebu pale svijeće i za Vukovar i za Škabrnju. Međutim, vi ste ove godine izbjegli poniženje. Kako gledate na to da Pupovac nije došao bacati vence u Dunav, a da pod okriljem mraka ove godine Anja Šimpraga Rašković nije došla oskrnaviti uspomenu na pale Hrvatice i Hrvate u Škabrnji? Prije svega prekid je izgleda u vezi, izgleda da nam veze baš dobro ne funkcioniraju, ali ja ću svejedno znači reći, jer ja nisam čuo pitanje, ali ću reći evo, mogu ga ponoviti, sam... Marko, večeras evo pale se svijeće u Zagrebu, gledamo te kadrove i za Škabrnju i za Vukovar, a pitanje za vas, kako ste dočekali vijest da je Pupovac kapitulirao što se tiče bacanja takozvanih venaca u Dunav i da je Anja Šimpraga odustala od dolaska pod okrilje mraka ove godine u Škabrnju? Pa normalno, ja sam s tim potpuno zadovoljan. Prije svega Anja Šimpraga niti Milorad Pupovac nemaju što raditi u Škabrnji. Prije svega, pa ja se pitan, jesmo mi stvarno normalan narod? Jesmo mi Hrvati normalni ljudi? Pa čekaj, pa on ne traži, on se nikada nije ispričao za što su napravili u Škabrnji. Pa nije Škabrnja samo, znači, toga 18. doletlo je neka šačica četnika ili ne znam što je napravili pokolj u Škabrnji. Pa 3 mjeseca, samo što to sredstva priopćavanja u Hrvatskoj ne žele govoriti, to naročito mediji koji su u rukama vladajući, ne žele govoriti da je Škabrnja također i kao Vukovar 3 mjeseca odoljevala u okruženju, znači u okruženju četnika i Jugoslovenske narodne armije. Pa niko danas, pa jednostavno se ne govori, nego se priča o nekome malome selu, znači u Ravnim, pa Škabrnja je najveće selo u Ravnim Kotarin. I prema tome, dosta mi je omalovažavanja borbe Škabrnje, jer od samih početaka, znači od kolovoza 1991. godine, pa do 18. mi smo već imali 5-6 naših branitelja poginuli na čelu sa zapovjednikom prvog voda Stankom Bilaverom i ostalim. Znači, imali smo desetine ranjenih prije 18. Prema tome, nije samo upala šačica neka, nego 9. kninski korpus je navalio sa 3000 i nešto pješaka, znači uz potporu domaćih četnika, a ti četnici domaći iz ovih susjednih sela su bili najkrvoločniji, koji su znači išli za JNA, oni kao krajnji lešinari klali i ubijali Škabrnjane. I sada bi nam trebao valjda doći ovaj Milorad Pupovac i Anja Šimpraga, pa kome bi oni to trebali paliti svijeće u Škabrnji? Za koga? Za moga oca, koga su, kao i ostale Škabrnjane mučki, pobili ovdje u Škabrnji? Za moga brata Slavka, koji je poginuo, uzame hrvatski vojnik. Pa je zato svaćan Čipu, svaćan sve one koji su gubili svoju braću. Ja, moj otac je bio stari čovjek, ne stari, ali je ne toliko star, ali da ga ubiju, znači tako mučki. Da ubiju žene od 96 godina, masakriraju na svojih krevetima šlagirane, da žene stavljaju po tenkove, da vojnici režu uši. Kome to Milorad Pupovac misli stavljati vijenac i paliti ovaj svijeću? Neko to pali onome s kim koalira, neka njegovome čači da mu pali svijeću. Ne može u Škabrnji to tako biti. Prema tome, valjda je shvatio Plenković
da ne bi bilo baš pametno mu da mu Anja da dovede ove godine Anju Šimpragu u mraku na noć vještica. To neko radi negdje drugi, a ne u Škabrnji. Eto, imate li opitati Velimire? Gospodine Miljaniću, velika poruka cijeloj naciji i Hrvatima u cijelome svijetu je sljedeća. Vukovar je poslušao i uvijek se je držao riječi gvardijana Ragotovca, samostana u Kninu, koji je rekao ne dijelite narod, koji je osudio prepreke između takozvane političke elite i naroda, između Pupovčevih koalicijskih partnera i Skeje. Penava je rekao HOS u Vukovar da, uvijek i na čelo, a u Kninu ekipa to nije dopustila. Kako ste vi, kao čovjek iz Škabrnje gdje se borio HOS, koju je branio HOS, koju je čuvao HOS, doživjeli ukazanu im čast na ovaj sveti dan? Ja ću samo najprije reći malo o Kninu i o tome. Ja svake godine već od samih početaka dolazim u Knin 5. kolovoza u Knin, jer jednostavno vuče me želja, jer sam i sam učesnik akcije Oluja. Prema tome, ja jednostavno, tada sam se toliko jadno osjećao 5. kolovoza. Sabili su, znači, ono par stotina nas unutra u šator. Ja sam imao do duše, znači, dočekali su bez protokola, ali zamislite ovo, ide sa mnom čovjek iz Kanade, Hrvat, moj susjed, koji je, znači, ima želju da ga ja povedem u Knin, i oni kažu da on nema pravo ulaziti u šator, a meni je mjesto osigurano. Ja sam rekao, ne može on, neću ni ja ići unutra u taj šator. I bilo me je sramota, osjećao sam se toliko jadno u tome šatoru. I kada sam slušao EPP Andreja Plenkovića, znači njegovoga potrčkala iz Sabora i ostali, znači kad su počeli tamo EPP, a i čujem u međuvremenu da su mi moga prijatelja Marka Skeju, znači strpali u maricu i tako dalje. Pa znate kako sam se ja tada osjeća? Ja sam se tada osjeća kao na sutrašnji dan kad sam gubio Škabrnju. Jednoga Marka Skeju, jednu legendu domovinskog rata, čovjeka koji je tako srčano i krvavo branio našu Škabrnju kada drugi nisu mogli. Pa ja bih volio da je Andreja Plenković, Milanović, tamo neki predsjednik Sabora i tako, da su oni doletli u Škabrnju i rekli da će oni braniti. Onda valjda Marko Skeo ne bi mora dolaziti iz Dubrovnika, znači braniti Škabrnju, i krvavo je 43 dana držati. Pa nije, pa jedno jednostavno to nema veze sa razumom niti pameti. Ne može se HOS, znači, eliminirati tek tako. On je u srcima hrvatskog naroda. Svi oni koji su stvarali hrvatsku državu, koji su krvavo platili kao što smo je mi platili, oni poštuju HOS, i oznaka HOS-a je božanstveni amblem i insignije, kako se kaže, i tako to prema tome. HOS je naša postrojba ravna našoj hrvatskoj policiji, hrvatskoj vojci. Ja sam u to vrijeme bio hrvatski inspektor policajac, nisam, znači, iako sam imao bogato vojno iskustvo, ja sam bio ponosan na svoj HOS, i HOS nikome ne dan, ni će ga dati hrvatski domoljubi. A iz godine u godinu ja slušam i svoga prijatelja Marka Skeju, koji je rekao mi smo sjeme posijali i to sjeme niko više utrnuti neće. Gospodine Miljaniću, hvala vam lijepa na javljanju, i vas sam htio zapravo na kraju pitati oko stradanja teškog i vaše obitelji. Vi ste nam to već rekli. Vama na današnji dan želim mir, Božji blagoslov, i vitezovima iz vaše obitelji, hrvatskim vitezovima, neka je slava s nama su. Hvala vam lijepa.
Recite. I, samo bi vam, Velimire, još ovo rekao. Samo bi vam rekao još ovo, da se zna, da hrvatska javnost zna, kada su moga oca vezali bodnikovom žicom i klali, znate što su mu govorili, ovo čeka tvoga sina Marka, ovo a još ima puno tih stvari o kojim ja želim reći, ali ovdje nema više vremena, ali vama zahvaljujem do neba što se sjećate hrvatske žrtve, onu koju smo mi dali i za koju smo mi ginuli, pa i čast će mi biti sutra pozvati sve Hrvate i Hrvatice iz ovoga dijela naše domovine da dođu i da se poklone nevinoj žrtvi hrvatskog naroda za slobodu hrvatske države. Eto, to je to. Hvala vam. Marko, od srca vam hvala i svi vi... I Bog vas blagoslovija. Hvala vam od srca svi vi koji ne idete u Vukovar, idite u Škabrnju. Potpuno je isto, nema nikakve razlike. Sve su to naši heroji. Imamo na telefonu gledatelja ili gledateljicu. Dobra vam večer. Halo. Dobro večer, izvolite, u eteru ste. Halo, dobro večer, jesam ja u eteru. Jeste, izvolite. Dobro večer, evo lijepa pozdrav iz Zagrebačke Dubrave. Branko je pri telefonu i mislim, moram vam reći na ovu svetu večer da... Vi i vaša emisija da ste otvorili oči i da ste otvorili teme koje su bile zabranjivane nažalost u Jugoslaviji, a nažalost i u Hrvatskoj. I zato vam svaka čast. Hvala vam od srca. Mislim, malo je teško govoriti za ovih velikana, gospodina Mlinarića i gospodina Miljanića, ali evo reći samo par riječi. Mislim da je Knin bio početak kraja ove vlasti, ove politike. A ovo što je se događalo sad ovih dana pred Vukovar, da je to definitivni kraj. I samo je stvar formalnosti, znači dočekati izbore, izaći na izbore i tu stvar riješiti. Mislim, sad je sve jasno, sve se zna, za razliku od prije 10, 20, 25 godina kad se nije znalo sve ovo. Sad se sve zna ko je ko, Domovinski pokret je jedina oporba danas u Hrvatskoj i sam na jednoj strani, a svi ostali su na drugoj. Evo vidite kako su i Andrej Plenković i Pupovac i Benčićka, kako su oni povezani i kako svi oni provode jedno, a jedino Domovinski pokret je na pravoj strani. I na ovo veliko veče, evo, ja izražavam sućut sa svima onima koji su izgubili svoje i vječna slava našim braniteljima. S nama su, hvala Dubravi, mojoj voljenoj Dubravi, pozdrav svima tamo i domaćim Zagrepčancima, Purgerima, starim, i našim Janjevcima, i našim Hrvatima koji su došli iz Hrvatske, Bosne ili Hrvatske, Hercegovine, te najviše volim. Jako Zagorac, ali imamo još telefona, ajmo. Halo, dobar večer. Dobar večer, u Bujici ste, izvolite. Halo, dobar večer. Dobro večer, u Bujici ste, izvolite. Čujte, nismo se sjetili Tomislava Merčepa, halo. Evo, vi ste se sjetili, hvala vam, sjetili ste se heroja. Recite nam, vi odakle zovete i što mislite o mom prijatelju? Heroja najvećeg Domovinskog rata. On je postrojio prvu postrojbu za obranu Vukovara u Bogdanovcima. On je bio i u Škabrnji. Recite mi, kako ste doživjeli... Halo? Da, odakle zovete, gospodine? Iz Zagreba, Kašina. Bolje da slušate preko telefonske slušalice nego preko televizora. To vam je jednostavnije. Mi imamo i cijenimo i klanjamo se i starijoj publici koja nije tako tehnički. Slušam, ali vas slabo čujem. Da. Što vi poručujete aktualnoj vlasti zbog onoga što su učinili Merčepu, heroju obrane Vukovara, Gospića, Pakraca i mnogih drugih krajeva Hrvatske? Dok je bio na samrtnoj postelji, ja sam ga poljubio u ruku. Dobro ste učinili, to je dobra poruka. Idemo dalje. Hvala lijepa. Ne znam, imamo li još? Halo. Jao, šta ljudi zovu.
Dobar večer. Kažu, niko ne gleda Bujicu, ovi lijevi gmazovi. A gledaj kako se ljudi javljaju. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Dobro večer, u Bujici ste. Dobro večer. Guten Abend. Gospodine Bujanec, nisu nama krivi Srbi. Nama su krivi Hrvati. Nama su krivi Jude koji su nas izdali. Kad pogledate 90. godine, kad se pitam, a učestvovao sam u 90. godinama u ratu, u Domovinskom ratu, sad ne govorim da bi se hvalio, ja sam visoko obrazovan, imam 65 godina, porijeklom sam iz zaleđa Benkovca, upravo tamo gdje Pupovac. Uvijek smo imali problema sa tim ljudima koji nisu 500 godina vidjeli Srbije. Oni su i bili protiv Hrvatske. I to su i dan danas. Znači, mi imamo problem sa našim ljudima, takozvanim Hrvatima, koji su nas doveli u situaciju koju su nas doveli. I onda govor o Pupovcu je čak i bespredmetno. Mi u ovom trenutku, da smo zajedno kao 90. godina, takozvana desnica ili suverenizam u Hrvatskoj, mi bi imali preko 100 mandata u Saboru. Ali mi imamo jedan problem. Nama je očito neko iz Brisela naredio da gospodin Plenković mora imati upravo ovo što ima. To je ta neka granica izdržljivosti da uopće mogu kao vlada funkcionirati. A sa druge strane imamo problem taj što mi pokušavamo na sve moguće načine. Recimo, ja imam prezime, imam u svom prezimenu tri slova U. Ja nisam Ustaša i Ustaša ne poznajem, ja sam Hrvat, domoljub. Ali oprostite, gospodine, vi bi bili pošteđeni od Pupovca ili imate tri slova U? Da imate jedno, dva ili četiri, ali ako imate tri, Pupovac vas neće napast. Gospodine Bujanec, ja vam samo mogu reći jedno. U mojih 65 godina života znam samo jedno. A to jedno je... Ode čovjek. Tu sam. Kažem, u svojih 65 godina starosti, kažem samo jedno, nisam u životu upoznao ni 90. ni 2023. godine Ustašu. Ustaša ne postoji u Hrvatskoj. Postoji Hrvati koji ljube domovinu, Boga i obitelj. Želim vam sve najbolje vama, vaše obitelji i želim svima koji su izgubili najbliže, voljene, obitelji, djecu, braću, želim im da i ovu noć izdrže i da volimo ovu svoju domovinu, jer samo živimo u njoj, druge nemamo. Hvala vam lijepa od srca na javljanju. Nećemo sad primiti gledatelje, jer sam obećao kasnije opet pozivi našem prijatelju Damiru Plavčiću, dragovoljcu obrane Vukovara, koji je danas na splitskim gripama vukovarski plamen vječni pokušao zapaliti, pa mu je Bojan Ivošević to pokušao spriječiti. Ne znam kako je završio, znaćemo u ponedjeljak, ali ćemo sada pustiti nešto od čega ćete se naježiti po ideji Damira Plavšića za vukovarske ratnike. Vukovarski ratnici hode kroz polja od zlata, da daju zemlju svetu sinovima Hrvata. Sine, vrijeme prolazi i starost moja dolazi, umorno tijelo njoj me vuče, kao i ovo srce što za nju još uvijek tuče. Sine, došlo je vrijeme da ti neke stvari moram reći od ovoj zemlji, što joj krv tek prestala teći. Predajem ti oružje, sokole mladi, da vam sigurnost domovine brani. Darujem ti i stijeg hrvatski neka vijori i sve upozori, da su pod njim moji prijatelji pali i za njega živote svoje dali. I krunicu ovu svetu, najjače oružje Hrvata, nosi je uvijek u srcu i oko vrata. Ponosan što me Bog odabrao za viteza svoga, i što me stvori baš u ovo doba, da budem dio stoljetnoga sna, da stvorimo Hrvatsku, moji prijatelji i ja. Ne dopusti da i Jude prodaju za škude, ovu zemlju, djedovinu ponosnu. Ništa ovo ne bi bilo bez pomoći sa nebesa,
jer znaš, on nam je svima snagu dao i od svakog zla nas sačuvao. Djevu našu uvijek moli, kraljicu Hrvata što nam državu stvori, jer ona nam je mir dala i na ponos pradjedova tvojih san stoljetni ostvarila i državu podarila. Čuvajte nam gore i naše more, čuvajte nam ravnicu, hrvatsku ljepoticu. Ti, djetetu svome, jednoga dana s ponosom reci kakvi su mu bili preci. Mi uvječno sada kročimo i Boga za vas molimo, da ne doživite što i mi, da vam mir i ljubav podari. I na kraju imam još nešto reći, neka glas moj odjekne što veći, od Srđa preko Dinare do Velebita, sa svih strana, ne zaboravite heroje iz Vukovara. A sokolovi mladi kliču i herojima oni viču, uzmamo vaše brime i dok je tu naše sime, Hrvati pamtit će vam ime. Eto nas natrag u studiju Bujice. Možete nas zvati na 016681668. Imamo gledatelja na liniji odmah u sekundi. U eteru Bujice ste. Izvolite, dobra vam večer. Dobro večer. Dobro večer, draga gospođo. Recite, odakle zovete? Zovem iz Zagreba. Recite. Velim samo to, kad će Sandra Benčić doći u Zagorje. Ja ne znam kome će ona pogledati u oči. Je li ona ispala iz Srbije ili je ona ispala iz Zagorja? Iz Zagorja je ne ispala. Ja sam iz Zagorja, kak i vi, ne spada tak nekaj. Nemojte verovati ženi koja puši drinu bez filtera. Pa ne znam, tako se barem predstavlja. Ali ako će doći u Zagorje, onda će dobiti svoje. Gospođo, odakle Zagorja nas zovete? Od Zlatara. Od Zlatara. Zlatar je se duže držao nego Odžak. Znam ja to jako dobro. Da, da. Idete u crkvu, gospođo, je li tako? Svaku nedelju? Idem. Kmeši. Znate da ona ne ide kmeši? Ona ne pa voli. Pa znam, nisam ni nikad niti vidjela, zato baš. Gospođo, a šta mislite o jednom ovak malom Zagorcu koji ovak ima rad celu Hrvatsku, kak ja? Pa mi svi Zagorci volimo svoje Zagorje. Tako. Volimo sve. Tako je. Ali ona je izrod, tako je ona iz Zagorje, ona onda veliki izrod. Izrod od Zagoraca. Bog dragi samo zna otkud se to doteplo. Da, da. Hvala vam lijepa. Veliki pozdrav za Zlataru. Ma i ovako noć. Pusa, gospođo. Ajmo dalje, imamo li još nekog na liniji? Nema sad. Ali, ja imam iznenađenje. Ima opet. Halo? Dobro večer, u eteru ste, izvolite. E, poštovanje. Poštovanje i vama, odakle zovete? E, iz Slavonije. A odakle ćemo nego iz Slavonije? Slavonija mila. Slavonija mila. Gdje vino prave. Odakle iz Slavonije? Pa že vino prave. Ili je Kutjevo ili je Ilok? Pa Kutjevo. Da, Ilok je Srijem. Da, ono je Srijem, da. Kneževi vinogradi su Hrvatska Baranja. Što vi u Kutjevu mislite o današnjem velikom porazu Milorada Pupovca? Pa to nije nikakvo čudo. To je trebalo biti davno prije. Kakva je vaša poruka Vukovaru i Škabrnji večeras? Ne znam šta bi rekao. Svaka im čast, treba se još više boriti. Gospodine, hvala vam lijepa na javljanju. Jel mogu još nešto reći? Izvolite, ovdje nema cenzure. Ako hoćete mene napast, napadite me. U vezi 43. godine. Nemojte mi samo partizane hvaliti, prekinut ću vas.
da, da, moj stric je vozio zeceve pokojnome Budaku, ministru u Zagreb, i dobio je 20 litara otrova za svinjsku kugu koji je pravila Pliva. I vratio je to dio u Brod, dio u Požegu i dio u Našce Orahovcu. Znači, 43. godine. A sad nam ubijaju svinje. Sad nema cjepiva. E, pa zavisi gdje. Sve nam je jasno. Hvala lijepa na javljenu poštovanje. Idemo sad poslušati, dragi gledatelji i drage gledateljice, na prvom mjestu drage gledateljice, tek onda dragi gledatelji. Kod nas nema ovo ono između Z, B, I, Q, nemam pojma šta već. Gledateljice, žene, majke. Gledatelji, muškarci. Drugo ne postoji. Ajmo kazne, ajmo prijave vijeću. Poruka koju često ponavljamo i poslušamo s ponosom. Gradonačelnik grada heroja Ivan Penava i predsjednik Domovinskog pokreta sa Vukovarskog vodotornja Hrvatskog svjetionika odašilje domovinski duh i uoči dana sjećanja. Domovina je jedna i jedina. Za Hrvatsku i Hrvate, Vukovarski vodotoranj. Hrvatski je svjetionik. Hrvatska koju ćemo obraniti. Naša majka, naša sestra, naša žena i naš sin jedinac. Branit ćemo je bezuvjetno, dok nam živo srce bije. Domovina je jedna i jedina. Branit ćemo je onako kako se brani ono što se najviše voli. Sve ste čuli, naježili ste se. Ako još niste u Vukovaru, krenite. Budite dio najveće kolone sjećanja u znak hrvatskog ponosa i hrvatskog prkosa. S ljubavljom i pijetetom prema onima boljima od nas kojih više nema. To je za njih. To nije ni za jednu političku stranku. Ponajmanje za ove izrode na vlasti. To je za dva brata mog punca, to je za Čipinog brata, to je za Marijevog strica i oca. To je za roditelje Tomislava Josića koji se trebao javiti u ovu emisiju. Međutim, policija toliko maltretira ljude, nisu oni lovili pijanog Banožića, nego maltretirali su čak i ekipu Bujice, pa su ih legitimirali, pretresali i sad nisu uspjeli doći iz centra Vukovara na vrijeme do kraja emisije do Borova naselja, gdje je Tomislav Josić, izaslanik Ivana Penave, na promociji Sedlarovog filma Ni oprostiti ni zaboraviti, a neću ni ja zaboraviti ovo onima, jer uvijek stave, znate, u Vukovaru jednog Srbina, jednog Hrvata. I sad ja ne znam ko je kriv i ko je naredio, ali vi koji ste mi ekipu zaustavili, bićete i vi pod našim povećalom. Samo tako. A za kraj, s obzirom da je Čipe rekao da mu je zasuzilo u oku kad je čuo jednu pjesmu, još ćemo se vratiti kratko u studio, ali ajmo čuti barem minutu te pjesme, ne samo za njegovog brata, nego i za sve ostale. Najprije ću reći hrvatski vitez Mile Mlinarić s nama je. Čipe, ovo je za tebe.
se što ću reći kad se budemo gledali oči u oči ja i ti. Što ću dana reći, hoću li izdržati kad se ovo je za one bolje od nas, već smo rekli. Mi smo mala televizija, nemamo velike tehničke mogućnosti, onda nas još i ovako sprečavaju, ali ovo radimo za vas, dragi gledatelji, i nećemo posustati, pa makar crko. Na kraju emisije, hrvatski vitezovi obrane Vukovara i Škabrinje i cijele nam domovine svete s nama su. Vi koji u znak potpore Vukovaru i za uspomenu možda nemate vukovarski plakat kojim toliko smeta, evo, ako niste uzeli hrvatski tjednik, uzmite ga ponovo i u novom broju na dar u hrvatskom tjedniku imate taj plakat, a ove scene su scene s kojima vrijedi završiti večerašnju Bujicu. Ovo je bila emisija Uživo, još jedan specijal petkom. Hvala našoj tehničkoj ekipi, hvala režiji, hvala našoj Mireli koja je iz Kruševa, kojeg ću i ovoga puta spomenuti. Onda će ona meni reći, ja nisam iz Kruševa, ja sam iz Imotskog. Hvala Imotskom. Imotski vam je, dragi gledatelji, grad koji nije na prvoj crti bojišnice, ali su i Imoćani. Sjećam se Đereka, ginuli u Vukovaru. Bujica vas voli, vas koji me s radošćom gledate. Sutra se vidimo u Vukovaru. Ne gradu heroju, jer me Duga naučio, vidimo se u gradu heroja. Jer to je grad ljudi koji su pobjedili i 91. bez obzira što su se morali malo povući. I 95. šteta što nije bila Oluja. 97. kad su se vratili. I pobjedili su danas kada Stanimirović i Pupovac nisu ušli u Vukovar. Bravo, momci. Bog vas blagoslovio. Bog i Hrvati. Hvala na pozornosti.